Istražujem svemir, gledam zvijezde i tražim planete. Koji je to planet? Kuku! To je sunce. Istražujem svemir, gledam zvijezde i tražim planete. Koji je to planet? Kuku! To je Merkur. Istražujem svemir, gledam zvijezde i tražim planete. Ali koji je to planet? Kuku! To je Venera. Istražujem svemir, gledam mnoštvo zvijezda i tražim planete. Koji je to planet? Kuku! To je Zemlja! Istražujem svemir, gledam zvijezde i tražim planete. Koji je to planet? Kuku! To je Mars! Istražujem svemir, gledam mnoštvo zvijezda i tražim planete. Ali koji je to planet? Kuku! To je Jupiter! Istražujem svemir, gledam zvijezde i tražim planete. Koji je to planet? Kuku! To je Saturn! Istražujem svemir, gledam zvijezde i tražim planete. Koji je to planet? Kuku! To je Uran! Istražujem svemir, gledam zvijezde i tražim u mnoštvu planeta. Koji je to planet? Kuku! To je Neptun! Sunce, Merkur, Venera, Zemlja, Mars, Jupiter, Saturn, Uran, Neptun